Hvaljenosti Marija, dragi gledatelji televizije Zaprešić, dragi vjernici, danas na treću nedjelju Vazma u našim crkvama slušat ćemo sljedeće evanđelje iz evanđelja po Luki. U ono vrijeme učenici su Isusovi pripovijedali što se dogodilo na putu i kako ga prepoznaše u lomljenju kruha. Dok su oni o tom razgovarali, stane Isus posred njih i reče im: mir vama. Oni zbunjeni i prestrašeni pomisliše da vide duha. Reče im Isus: zašto se prepadoste? Zašto vam sumnje obuzimaju srce? Pogledajte ruke moje i noge, ta ja sam. Opipajte me i vidite, jer duh tijela ni kostiju nema, kao što vidite da ja imam. Rekavši to, pokaza im ruke i noge, i dok oni od radosti još nisu vjerovali, nego se čudom čudili, on im reče: imate li ovdje što za jelo? Oni mu pruže komad pečene ribe, on uzme i pred njima pojede. Na to im reče: to je ono što sam vam govorio dok sam još bio s vama. Treba da se ispuni sve što je u Mojsijevu zakonu, u prorocima i psalmima o meni napisano. Tada im otvori pamet da razumiju pisma, te im reče: ovako je pisano, Krist će trpjeti i treći dan ustati od mrtvih. I u njegovo će se ime propovijedati obraćanje i otpuštenje grijeha po svim narodima, počevši od Jeruzalema. Vi ste tome svjedoci. Kako sveti Pavao reče: ako Krist nije uskrsnuo, uzalud je naša vjera, uzalud je naše propovijedanje, zapravo uzalud je sve. Ali Krist je uskrsnuo i zapravo to daje smisao našoj vjeri, to daje smisao našem propovijedanju. I ono što je zanimljivo, to da je Krist umro, to je sasvim normalna stvar. Ako je bio čovjek, umro bi ili na križu, umro bi ili u starosti kao starac, ali ta sama smrt nije nikakva posebna novost. Novost je duše kako je on sam slobodno izabrao otići u smrt da bi nas spasio. To da je Isus nastavio živjeti dalje nakon smrti, također nas posebno puno ne čudi. Ono što možda ljude i ove prve apostole čudi, to da je on uskrsnuo u tijelu. Da je došao među njih, pokazao im rupe na svojim rukama, pokazao im svoj probodani bok, pred njima pojeo komad ribe da pokaže da nije utvara, da im se ne pričinja, da nije neki duh, da nije neka opća halucinacija. I u uskrsnuću Kristova tijela se zapravo krije tajna naše vjere u uskrsnuće. Jer Krist je u tijelu uskrsnuo. Čovjek je i duh i tijelo. Jer ako vidimo duha bez tijela, preplašimo se kao što su preplašili ovi učenici. Ako vidimo tijelo bez duha, rećemo: evo, leš. Dakle, nema, nije to čovjek. Mi ljudi vjerujemo u uskrsnuće kompletne osobe. I tijela i duha. I stoga naše tijelo nije samo tek neka čahura u kojoj je učahuren duh koji jedva čeka da se oslobodi, da frkne u nebesa, u neke druga prostranstva, etere ili raj, ili kako je već nazivamo, nego čovjek je komponiran i od duha, i od duše, i od tijela. I kompletan čovjek teži prema spasenju. I ovo naše tijelo teži prema spasenju. Stoga, braćo i sestre, na današnji dan dok razmatramo u našim crkvama ovo evanđelje, sjetimo se i obnovimo svoju vjeru u uskrsnuće tijela. Sa ovim mislima želim vas pozdraviti i zaželjeti vam ugodnu nedjelju.